Svijet se ubrzano povezuje. Suvremeno industrijsko društvo se pretvara u informacijsko. Tehnološke promjene ubrzavaju se iz dana u dan. Globalizacija je postala naša svakodnevica. Kapital je globalan. Tržište je globalno. Gospodarsko carstvo postaje globalno. Stara birokratska tvrtka je mrtva, korporacije se oblikuju na posve nov način. Na scenu stupaju tvrtke koje svoju vjeru u uspjeh polažu upravo na brzini, snazi, timskom radu i mašti. Kao u sportu, vjeruju u sebe. Spremne su na odricanja. Ne boje se natjecanja, nego ga upravo i traže. Ne stvaraju za mala mikrotržišta, nego za jedinstveno globalno tržište. Pojam izvoza prestaje biti retorički dekor političara i postaje osnovni uvjet za opstanak, a oni koje smo prije poznavali kao izvoznike postaju jedini preživjeli na globalnoj gospodarskoj sceni. Nove tvrtke su dinamične, uporne, inovativne i prilagodljive. One mogu odgovoriti na nove zahtjeve tržišta, ali i oduprijeti se konkurenciji. U novom svijetu vladaju zakoni prirodnog odabira. Preživjeti će najmudriji, najjači i najsposobniji. Izvoz je postao svjetonazor poslovnog uspjeha. Koliko je svjetska trgovina rapidno narasla pokazuje i podatak da je vrijednost samo jednog jedinog tjedna vanjske trgovine u 2004. godini jednak cjelokupnoj vanjskoj trgovini čitave 1964. godine. Odlučujući čimbenik proizvodnje postaje čovjek, odnosno njegovo znanje. Uspjeh više nije vezan za ulaganja u materijalno, nego za ulaganje u znanje. Iako je nekima imitacija još uvijek dovoljna, pa imitatori trenutno mogu i nadjačati istinske inovatore. Inovatori dugoročno izlaze kao pobjednici. Originalnost i mašta postaju vredniji nego ikad. Sposobni i talentirani pojedinci su ti koji strastveno plešu sa uspjehom. Znanje je moć. No, mnogi menadžeri se iz navike ponašaju kao da su kapital i jeftina radna snaga još uvijek najvažniji faktori proizvodnje, iako su pravi izvori konkurentne prednosti postali intelektualni kapital i posebne vještine. Tvrtke koje vode takvi dinosaurus menadžeri jednostavno moraju doživjeti sudbinu dinosaurusa. U takvom svijetu nesmiljene borbe država može izuzetno olakšati svojim tvrtkama. Ako ulogu tvrtke zamislimo kao napad nogometnog tima, država bi mogla imati ulogu obrane i veznog reda. Njezin zadatak bi tada bio čuvati naš gol od napada protivnika, istovremeno graditi akciju i nabacivati loptu u napad. Znači, svojim djelovanjem trebala bi štititi naš 16-terac od opasnih ulazaka protivničkih napadača, to jest stranaca, a raznim državnim poticajima i stavljanjem svojih službi na raspolaganje tvrtkama. Omogućavati njihov prodor prema protivničkom golu, to jest izvozu na svjetska tržišta. Ukoliko se lopta vrti u dodavanju između obrane i golmana ili između ministarstava i raznih službi, nema teoretske vjerojatnosti niti da organiziramo napad. Ali zato postoji veliki rizik da nama protivnički napadač oduzme loptu i zabije nam gol. Ipak, nogomet je samo igra na travnatom terenu, dok poslovanje na svjetskom tržištu je puno više od toga. Ono je borba. U toj borbi vladaju vukovi, a tko ne može trčati sa vukovima, može im biti samo hrana. Istovremeno moramo biti svjesni da je ova zemlja domovina mnogih svjetskih, tehničkih i gospodarskih inovacija. Mnogi preduvjeti već postoje, na nama je da ih pretvorimo u rezultate. Uspjeh može nositi etiketu.